Podsjetimo, ministar Minić je prije nekoliko dana izjavio kako su vlasti Republike Srpske uspjele otkriti nelegalni promet i trgovinu svinjama sa sjevera BiH u istočnu Hercegovinu. Prema njegovim riječima, svinje se krijumčare pod okriljem noći, a ovakvim postupcima širi se afrička svinjska kuga i otežava završetak ove krize. Imali smo promet iz ugroženog i zaraženog područja dole u Hercegovinu. I imali smo tamo pojavu, našli smo sve te svinje, uspjeli smo ih identifikovati, uraditi nalaz i preko 80% svinja koje smo uzorkovali su pozitivne na afričku kugu svinja. Znači ovdje imamo klasično kršenje mjera i širenje bolesti. Mogu da najavim da će biti podnešene krivične prijave protiv svih onih koji su učestvovali u ovoj aktivnosti. Istražne radnje i sve ono što radi od Republičkog inspektorata do Ministarstva unutrašnjih poslova su u završnoj fazi. Ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Županije Posavske Mato Brkić kazao nam je da slučajevi krijumčarenja nisu utvrđeni u ovoj županiji. Znamo da je sa prostora Županije Posavske zabranjeno prometovanje svinja i naši poljoprivredni proizvođači i farmeri se pridržavaju toga. Moguće da se događa u nekim dijelovima entiteta Republika Srpska da ima nekakvog prometa, ali na prostoru Županije Posavske nismo utvrdili da ima takvih slučajeva. Na području Županije Posavske afrička svinjska kuga do sada je zabilježena na oko 100 poljoprivrednih gospodarstava, na kojima je eutanazirano 620 svinja. Zadnja 2-3 tjedna nam se sporadično javlja na jednom ili dva, maksimalno 3 domaćinstva tjedno, tako da otprilike više nema rapidnog rasta bolesti. I do sada imamo potvrđenu bolest na općini Orašje, u svim mjesnim zajednicama, osim mjesne zajednice Oštra Luka, u općini Domaljeva Šamac i općini Ođak, nemamo slučajeva koji smo utvrdili na afričku svinjsku kugu. Šteta koju su uzgajivači svinja u ovoj županiji pretrpjeli prelazi 400.000 maraka, kazao je ministar Brkić. Vlada Županije Posavske je isplata od 50% naknada obavila preko 80%. Za preko 80% korisnika jedino ovi korisnici kojima je utvrđeno u zadnja 2 ili 3 tjedna, dok ne prođu papirološke procedure, tim osobama nije isplaćeno. Uputili smo na isplate u Federalno ministarstvo poljoprivrede i očekujemo da bi u svaki dan trebale krenuti isplate sa federalne razine. Žarište zaraze svinjskom kugom u Bosni i Hercegovini već je mjesecima područje Posavine i Semberije, zbog čega je eutanazirano više od 50.000 svinja.